Ja osobno ne jedem burek sa sirom. Burek je jedino s mesom, sve ostalo je bolesno i neprirodno. Ali poštujem one koji ga jedu. U Bibliji je jasno naznačeno da je burek zajednica tijesta i mesa. Tijesta i mesa. Meni se to gadi, onak, fuj. Ljudi koji jedu sirnicu mi se gade i trunut će u paklu. Moj dragi, ja uvijek jedemo burek zajedno. Ma ide. Gdje vi tu vidite sir? Gdje? This type of thing doesn't happen in more developed countries. I think there should be equality for all, no conflict. Dragi Bože. Nominacije. Sretni smo zbog glava i iskrene čestitke. I sada slijedi izvanredna vijest. Uživo nam se s terena javlja Nina, koja intervjuira Marka Željkića, zagovornika inicijative. Nina, čujemo li se? Pozdrav studiju gledateljima. Danas je sa mnom gospodin Marko Željkić, zagovornik inicijative u ime Bureka. Dobar vam dan. Dobar dan. Gospodine Željkić, što bi se dogodilo da u nedjelju vaš referendum propadne na glasovanju? Taj dan će doista biti jedan festival demokracije. Dakle, to će biti jedna inicijativa o bureku i građani će odlučiti što s njime. Ako oni odluče da će to biti zajednica sira i tijesta, onda je ova zemlja pala u tešku anomaliju. Gospodine Željkić, pozivate se na istraživanje u kojem je dokazano da je burek sa sirom manje hranjive vrijednosti od onoga sa mesom. Zbog čega je sir manje hranjive vrijednosti od mesa? Kao prvo, draga moja gospođo, ispravak netočnog navoda. Burek je isključivo s mesom. Ovo što vi nazivate burek sa sirom, to je pita od sira. Hoće li uvrštavanje bureka s mesom kao jedinog bureka u ustav utjecati na izbacivanje sirnice iz registra artikala prehrambenih proizvoda, te obustavu njenu proizvodnje? Trebamo li se pribojavati inspekcija koja će hapsiti sve kućanice koje proizvode sirnicu? A čujte, to su nebuloze, ali kratko ću držati. Kada burek postane zajednica tijesta i mesa, ona apsolutno, on apsolutno neće utjecati na tu vašu registraturu, jel, registra i tako dalje, tako dalje. Ni sirnica. Ali time će sirnica biti zaštićena, jel, kao lički maljevka. Gospodine Željkić, zahvaljujemo na vašem vremenu. Hvala vam. Mi se vraćamo u studio.
To je bilo sve od nas za danas i sada slijedi vremenska prognoza. Dobar dan, daj nam dva bureka, jedan od mesa i jedan od sira. Može. Izvolite. Koliko? 20 kuna. Evo, izvolite. Hvala. Dobar dan. Dobar dan. Dva bureka vas molim. Sir? Da.